Bog svima i dobrodošli u Recipeci kuhinju. Danas ću vam pokazati kako se rade taške sa pekmezom. Taške sa pekmezom omiljeni su recept mog djetinjstva. Znači, ovo je nešto što je nama baka pripremala jako često, nešto što sam ja obožavala jesti kao mala, a danas jednako tako jako to vole jesti moji klinci i jako često im pripremam. Znači, da bi taške sa pekmezom uspjela, moramo prije svega umjesiti jedno fino, bazično tijesto koje se radi od kombinacije brašna, mrvice soli, nešto malo tople vode i samo jednog jajeta. Za početak pomiješati ću brašno sa kuhinskom soli. Znači, pa onda malo ovako kuhačno to sve skupa izmiješati da se ta sol i brašno prožmu. Napraviti ovako u sredini jedno malo udubljenje u koje ćemo staviti jedno cijelo jaje. Tako. I toplu vodu. E sada, ono što bi naše bake napravile i što bi moja baka napravila je to da bi ne bi ovo stavila u posudu, nego bi si to sve lijepo ovako pripremila na daski i onda bi ona to sve lijepo rukama umjesila i to bi bilo to. Ja se idem olakšati cijelu priču, pa ću prvo ove sastojke spojiti malo u kuhinskom stroju, a onda ću se prebaciti na dasku. Idemo. Znači, kada nam tijesto postane fino kompaktno u kuhinskom stroju ili mikserom sa spiralicama, bez obzira kako ste ga u početku radili, prebaciti ga na radnu površinu i dobro premijesiti rukama. Svakako si osigurajte ovako malo brašna sa strane da si možete posipavati radnu površinu, jednostavno zato da biste ga lakše umjestili i da se tijesto ne bi lijepilo za ruke ili za podlogu. Kao i za većinu tijesta koje se moraju umjesiti ručno, ovo je dobro raditi što duže. E sad, obično kad radimo ručak, naravno da nemamo puno vremena i onda to tijesto umjesimo, a onako žbrlj, što brže to bolje i napravimo i ispadne to okej. Ali tijesto će biti to elastičnije i to bolje i ukusnije nakon kuhanja ako se dobro izradi rukama. Znači, moramo dozvoliti tom glutenu ipak da se onako malo razvije. I zato si dajte truda oko ovog miješanja. Mijesite ga svakako barem jedno, ajmo reći, 3 minute cijele. I kada smo tijesto dovoljno premijesili, završni touch na miješanju tijesta je udaranje tijesta. Budite nemilosrdni sa tijestom, jer što ga jače opalite u površinu, to će tijesto biti glađe i podatnije za razvlačenje. Usput, vježbate izbacivanje kugle, kamena s ramena. Evo ga. Tako, i to je to. Tijesto je fino, glatko. Moramo ga sada ostaviti da počiva, da se fino odmori. Zaslužilo je, ipak smo ga istupli i ubili smo mu dušu. Neka se odmori jedno 15 minuta. Pokrit ćemo ga lijepo sa čistim kuhinskim ubrucom. Zamotati. Malo se odmoriti, a onda idemo dalje. Tijesto nam je odmorilo i vrijeme je da mi to napravimo do kraja kako treba. Evo ga, vidimo. Malkice mi se zalijepilo, nisam dovoljno pobrašnila. Osigurajte se da vam se ne zalijepi, pobrašnite dovoljno dobro ovu površinu prije nego što tijesto ostavite da odleži. Ok, idemo ga razvaljati. Znači, opet pobrašniti daskicu. Tako. I tijesto ćemo prvo ovako spljoštiti malo dlanovima, jednostavno da nam bude lakše razvaljati poslije. Slobodno tijesto i od gore malo pobrašniti. I ono što nam sad treba je valjak za razvaljavanje, znači idemo što tanje, znači u svim smjerovima. Tako. Cilj nam je u stvari tijesto razvaljati tanko da bude otprilike nekako 2 mm, tako bi trebalo. Što ne bi trebao biti problem ako ste dobro zamijesili tijesto, znači tijesto ne smije biti pretvrdo jer stvarno ćete ga onda teško razvaljati. I svak obavezno dok razvaljavate tijesto, trudite se napraviti što više nekakav normalan pravokutan oblik. Zašto? Vidjet ćete uskoro. Biće vam teško preklopiti ako ne bude lijepo ravnomjerno razvaljeno. Ja mislim da sam ga dovoljno dobro razvaljala. Malo sam se i zadihala i umorila, moram priznati. Što je dobro, znači da smo nešto energije i kalorija potrošili. E sada treba nam i neki fini pekmez. Ja ovo najčešće radim sa svojim domaćim pekmezom od jabuka. Svakako si potražite recept ovdje kod mene i probajte ga napraviti, jer stvarno je jednostavno i može se napraviti u bilo koje doba godine. Znači, ako ostanete bez bilo kojeg pekmeza u smošnici, pekmez od jabuka možete napraviti uvijek.
Znači ovako, ovo tijesto ćemo sada nadjenuti s pekmezom. Šta mi radimo? Radimo u stvari raviole, ovo je jako slično raviolima, ali bez kalupića za raviole i na malo drugačiji način. Znači uzimamo po otprilike jednu žličicu pekmeza i slažemo u malim hrpicama, evo ovako, sa razmakom. Znači oko svake ove hrpice pekmeza mora biti razmak otprilike centimetar. Taško ćete inače to lakše napraviti što imate tvrdi pekmez. Znači ovaj moj je sad već malkice onako premekan. Može se, evo vidite i sami da je izvedivo, ali puno lakše ćete moći napraviti ako budete imali baš onako neki fini, kompaktni, tvrdi pekmez. Tako da evo i to vam je isto jedna dobar savjet i dobra opcija za izradu. I sada kada smo rasporedili sve ove hrbice pekmeza, idemo pažljivo znači preklopiti taj pekmez sa ovim drugim dijelom tijesta. Do pola i pažljivo preko. I evo ga, još malo i gotovo. Znači, prvo ovako za početak, po rubovima, prstima lijepo utisnite i spojite ova dva dijela tijesta. Pa onda, opet prstima, znači utiskajte tu nekakvu prazninu, znači po njoj prvo ovako lijepo utiskajte prstićima i tiskajte dobro tako da se ta dva dijela tijesta u stvari spoje. To. Ovo utiskivanje prstima, ovo je meni bio omiljeni posao dok sam bila dijete, znači baka nam je stvarno jako često radila taške i obožavala sam ih jesti, ali i raditi s njom. Znači uvijek je baka napravila ovaj najkompliciraniji dio što se izrade tijesta tiče i razvaljavanja. E i onda kad je ovako složila pekmez i kad je preklopila, e onda je meni uvijek dala da ja sa svojim prstićima to ovako utiskavam. I to je baš bilo onako važna zadaća jer ako nisi dobro utiskao ovo, onda se taške razdvajaju kada se kuhaju. Znači budite sigurni da ćete dobro ovo stisnuti kako se taškica ne bi razdvojila. I sada kada smo ih sve natiskali, moramo ih i izrezati. Taške je najbolje rezati kotačićem, predviđenim upravo za takvu namjenu. Kotačić malo obrušniti i sada kroz ove natiskane dijelove jednostavno prerezati. Znači dok režete ovo, potrudite se znači biti što precizniji, znači točno po sredini ovog utabanog putića lijepo ovako zarezati, pazite znači da ne prerežete preblizu pekmeza jer i u tom slučaju pekmez će curiti van prilikom kuhanja. Naravno, možete biti još precizniji nego ja ovaj put, pa vam mogu sve taške biti upravo iste veličine. Vidite i sami da su moje ovako, neke su veće, neke su manje, neke su duguljaste, neke ne. Ali ja se u kuhanju vodim onako da ne mora sve biti savršeno. Meni je bitno da jela budu fina, a ovo su na kraju krajeva taškice. Taškica ili torbica ili tašnica, kako god hoćete, a tašnica ima svakakvih oblika. Pa su moje evo ovako nepravilne. Kada smo ih izrezali, one se sada moraju skuhati. Znači sjetite se na vrijeme staviti veću količinu vode da zakuha, tako da bude spremno kad ovaj dio završimo i kad izrežemo da možemo odmah s njima u vodu. Narezane taške sada ću prebaciti na pobrašnjenu ovu podlogu, čisto da ih lakše prinesem tamo do posude u kojoj će se kuhati. A kako mi se ne bi lijepile, još ću ih ovako sa donje strane malo umočiti u brašno. Znači za taške moramo pripremiti veću količinu vode, znači dovoljno veliku posudu kako se one ne bi dodirivale jako unutra, kako se ne bi slijepile. Vodu je dobro postoliti malo. Taške će biti puno ukusnije ako se budu kuhale u vodi koja je posoljena. I sada, kada je voda zavrila, jednostavno sve ove naše taškice stavimo unutra da se kuhaju. Kada sve taške stavimo u vodu, vodi će se temperatura spustiti, znači i prestaće biti ključala, pa moramo sačekati barem jedno 5 minuta, možda čak i manje, ako stavimo na malo jaču vatru, da voda ponovo progrije, zajedno sa njima unutra. I kada se to dogodi, kuhamo ih još 10 do 13 minuta. Ja obično provjeravam da li su taške gotove tako što nakon 10 minuta izvadim jednu, prerežem je pa onda vidim da li je ok. Ali tih 10 minuta je stvarno dovoljno vremena jer radi se o prilično onako tankom, osjetljivom tijestu kojem stvarno ne treba dugo vrijeme kuhanja.
A dok nam se te taškice fino lako kuhaju, mi idemo pripremiti slatke mrvice s kojima ćemo ih poslužiti, s kojima ćemo ih preliti na neki način i posipati. Znači, za slatke mrvice treba nam nešto malo maslaca. Znači, ovo možete napraviti sa onoliko maslaca koliko imate pri ruci. To može biti samo 50 grama maslaca, može biti i 100 grama maslaca, apsolutno je sve jedno. Jednostavno, ako ga imate manje, napravit ćete manje mrvica i nema veze, ispašće sve jedno ok. Trebaju nam naravno i krušne mrvice ili ti prezle. I čim se maslac ovako lijepo otopi, dodamo mrvice. Za ove slatke mrvice vam isto količine neću uopće točne davati jer stvarno nema potrebe. Znači, radite u onolikoj količini koliko vama treba i za koliko osoba taški ste napravili, a i u ovisnosti od toga koliko ove slatke mrvice volite. Kada smo stavili na maslac mrvice, dodamo još i šećer. Znači, opet opcionalno šećerimo. Promiješamo i pustimo sad da se ovo onako malo samo zagrije. Znači, kada se sve lijepo spoji, sve mrvice i šećer sa maslacem, naše slatke mrvice su gotove. Ove taške, to vam je inače tradicionalno srijemsko-slavonsko jelo. Znači, u cijelom ovom kraju se mogu naći i ljudi ih različito zovu drugačijim krajevima. Negdje kažu da su to tačci, negdje da su tački, negdje da su tačkrli. Znači, čak se recept preselio u sjeverni dio Hrvatske gdje su tačkrli, ali ja ih znam kao taške. Moja majka je inače učila kuhati od svoje svekrve koja je bila Njemica i taške je ona njoj prenijela kao recept, tako da za mene su taške na neki način i njemačko jelo. Znači, upravo zato se tako zovu, znači taške, tašen, na njemačkom govornom području je tašna, torbica. Tako da od tu potiče taj naziv ovog stvarno finog, bezmesnog, slatkog jela. Ovo jelo, inače i ovaj recept možete prilagoditi, može, recimo ako ne volite pekmez, možete napraviti taške recimo sa punjenjem od oraha. Pomiješate orahe sa šećerom, recimo polijete orahe sa malo kipućeg mlijeka i napravite takvo punjenje. To bi isto moglo biti jako fino, ja nisam probala, ali evo vama ideje, pa ako probate napraviti, pišite mi u komentarima da li vam je to isto tako dobro ispalo. Isto tako, umjesto ovih slatkih mrvica od prezlije šećera, možete napraviti posip od oraha. Znači, lijepo isto tako orahe, malo popržiti, dodati šećera, pa ih posipati sa tim. Znači, ovo stvarno možete napraviti na način kako vi najviše mislite da bi možda trebalo. Bitno je samo napraviti jako dobro tijesto. A ja vidim da je moje tijesto stvarno dobro ispalo, jer za sada taške samo što nisu gotove, lijepo voda kuha, ali one se nisu otvorile i raspale. Znači, tijesto je baš onako kako treba biti. Dobro, taške su pri samom kraju i sada prije nego što ih izvadim van, rasporedit ću prvo malo ovih slatkih mrvica po posudi u kojoj će se taške poslužiti. Znači, ovako napravimo malu posteljicu od slatkih mrvica. Taške isključimo i sa šupljom žlicom ih vadimo iz kipuće vode. Znači, dobro ih ovako odcijedimo. Svaki put taške vadim upravo sa šupljom žlicom, a ne onako od jedan put u cjedilo, zato što su one osjetljive i delikatne. Sada kada su se skuhale i postoji mogućnost da se onda otvore. Znači, lijepo ovako, malo po malo. I odlagati ih odmah u ovu pripremljenu posudu na slatke mrvice. Na ovaj način će se taške sa donje strane uvaljati u te slatke mrvice, pa ih nećete morati miješati. Zato smo evo napravili upravo ovako, znači dolje, i onda ćemo posipati još jedan put od gore. I evo ga, završili smo naše jelo. Taške su spremne za posluživanje. Ima ih sasvim dovoljno da se može od ovoga lijepo najesti. Čak i za ručak. Znači, ako ovo radite za ručak, recimo one dane kada nećete pripremiti meso, onda se napravite neku možda konkretniju juhicu. To može biti neka fina krem juha ili ajmpren juha. Znači, odaberite sami. Juha pa onda ovo. A naravno da se taške mogu poslužiti i kao fina nekakva slatka večera, kao možda i desert, ma odlučite sami. U svakom slučaju nećete pogriješiti jer taške su jako, jako fine. Taške su tradicionalno naše jelo i stvarno bih htjela da ih probate napraviti što prije po mom receptu, pa da možete reći da li je dobar ili ne i da li vam se svidjelo. I evo ga,
Taškica je spremna za kušanje, evo otvorit ćemo jednu da vidite koliko je pekmezića ostalo unutra. Ostao je sav unutra, znači prefino miriši, ja jedva čekam da navalim na ovo. Vi se naravno pretplatite na Recipeci YouTube kanal, ako to niste napravili do sada, budite s nama i neki sljedeći put i naravno dobar tek svima. Vidimo se!